Dakle, klasa SX50, treće mjesto, Tomislav Kakša, MCK Trp Marović. Drugo mjesto, Kristijan Jakopec, MCK Terpe Marović. I prvakinja Hrvatske u juniorskoj konkurenciji, gospodična Mija Ribić iz MCK Trp Marović. Alo, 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 alo. Čuje glavu. Izvini. I prelazimo na najmanju klasu, klasu MX50. Treće mjesto u prvenstvu Hrvatske juniorske konkurencije u toj klasi osvojio je Tomislav Kakša iz motokros kluba Trp Marović. Drugo mjesto osvojio je Kristijan Jakopec, motokros klub Trp Marović. I prvakinja Hrvatske u MX50 je Mija Ribić, motokros klub Trp Marović. Hajde Mija. Hajde Mija. Brzo Mija. Čekaj, čekaj. Evo, za Miju smo inače, oni su pisali molbu i evo vidite da je to bilo opravdano s obzirom da su djeca bilo 6 godina i ove godine ćemo morati pravilnik ispraviti na 5 godina.